Studirati na odjelu za informacijske znanosti bilo mi je stvarno odlično i naučio sam puno o raznolikim temama, od proučavanja starih knjiga do obrade strukturiranih podataka u Pythonu, tako da će svatko sigurno pronaći temu koja ga zanima tijekom studija, a na nju se onda može fokusirati. Radim u srcu Sveučilišnom računskom centru Sveučilišta u Zagrebu na podatkovnim uslugama kao što su digitalni akademski arhivi i repozitoriji, skraćeno DABAR, portal znanstvenih časopisa Hrčak i Hrvatski arhiv weba. A za rad na tako izazovnim projektima studij me pripremio kroz niz kolegija o metapodacima, formatima metapodataka, organizaciji podataka i povezivanju podatkovnih sustava. Kad sam počeo studirati nisam znao koliko se detaljno netko može baviti informacijama i podacima jer se to na prvi pogled čini kao nešto jednostavno i općenito, a do kraja studija sam shvatio da se informacijske znanosti toliko raznolike i detaljne da se uvijek može pronaći nešto za raditi.